Prijatelji, gosti, srdačno vas pozdravljam i dobrodošli na smotru najboljih bosansko-hercegovačkih filmova. Zahvaljujući Vijeću Bošnjačke nacionalne manjine u Zagrebu i svesrdnoj potpori sarajevskih i zagrebačkih kulturnih krugova, evo treću godinu zaredom, zagrebačka publika ima privilegiju gledati i uživati u ponajboljim dokumentarnim igranim filmovima Bosne i Hercegovine iz bosansko-hercegovačke produkcije. Ova manifestacija ne samo da je doprinijela boljoj filmskoj suradnji među dvaju glavnih gradova, nego je značajno na tezu kulturnu suradnju i prijateljstvo između naših dviju država.